Kang, prelijepi grad na sjeveru Irana. Star je preko 3000 godina i nevjerovatno kako očuvan za svojih 3000 godina i kako Kang i dan danas funkcioniše. Sagrađen je u ovoj prelijepoj dolini, sve je pravo zelenilo oko njega i mogu zamisliti kako su ljudi uživali ovdje prije 3000, 2000, 3000 godina i kako danas uživaju. Jer ovdje, vjerovali li, iako ste u 21. vijeku, ovdje nema interneta i prosto možete da uživate, da zaboravite na internet i na, da kažem, svakodnevne gluposti i vatanja telefona svakog minuta u ruku. Ja sam ovdje proveo danas čitav dan i prosto sam oduševljen kako su gradili ove kuće i kako je sve ovo sagrađeno i kako su oni funkcionisali. Dolje rijeka koja je bila i oni su preusmjerili, napravili su jedan vodopad, namjerno su ga oni napravili, uzdigli da bi poslije napravili pad da vodu koriste za selo i za svoj vodovod, kako bi koristili za pranje i za piće. Voda onako izgleda malo prljava, ali nije, vjerujte mi, to je samo zbog boje kamena koje je tamno, sivo i crno i onda se odražava to na vodi. Inače, voda je bistra da možete prosto da uživate, da pijete 100% čistu i bistru vodu. Ovaj me grad posjeća na favele u Brazilu, jer sve je sagrađeno bukvalno jedno na drugo. Korišteni su ploče, da kažem, ili krov od te kuće za nastavljanje druge kuće i kako su postavljane grede, trska, preko je zemlja. Tako da je ona kuća koja je gore može da koristi kuću koja je ispod kao terasu. Naravno, tu se ne smije skakati, mora se pažljivo hodati i jer ipak zemlja jako meka i osim greda, tu su grane koje su dosta savitljive. Sad sam ja trenutno na jednom krovu od jedne kuće i tačno osjećam kako mi ono noga utanja kad malo pritisnem. Mnoge su kuće, zub vremena ih je uništio, ipak 3000 godina, 3000, neke su restaurirane, ali šteta je ne imati ovdje svoju nekretninu, ako je to neko imao od djeda, pradjeda, oca, ne povratiti se ovdje, to ne restaurirati i doći ovdje proljeće, ljeto, kad je prava hladovina, dok je pravi pako u ostatku Irana od vrućine, ovdje takva hladovina i tako je lijepo da vam jednostavno duša odmara. Drago mi je što sam došao ovdje, što sam uspio da vidim nešto što nije na turističkim mapama, nešto što je potpuno drugačije i nešto što je pravi duh Irana. Iran je jedna prelijepa zemlja i preporučujem svakome da posjeti Iran. Viza se lako dobija na aerodromu, karte su bukvalno jako povoljne. Tako da svi dobrodošli u Iran i da vidite kakve su ljepote u Iranu i šta sve Iran pruža i daje. Toliko od mene iz prelijepog Kanga, iz Irana, sve najbolje i do neke sljedeće prilike, živjeli! Thank you.